Derbi kola igrao se u Osječkom gradskom vrtu. Nakon prvog poraza u prvenstvu u prošlom kolu Vinkovcima, Osijek u derbiju s Hajdukom traži povratak na pobjedničke staze. Splićani u Slavoniju dolaze u dobroj formi, sa tri uzastopne pobjede, raspoloženim napadom i obranom koja od 280 minuta nije primila pogodak. Hajduk je bez pobjede Osijeku u zadnja četiri gostovanja, uz jedan remi i tri pobjede bijelo-plavih. Osjećani bez kapetana Borne Barišića, umjesto kojeg na lijevoj strani obrane kreće Petar Bočkaj. U prvih 11 je Haris Haradinović, najnovija prinova u redovima bijelo-plavih. U napadu Hajduka kreće Said, uz potporu Ercega i Tudora. Ozlijeđeni su karbonjeri Toma Bašić i Pešić, a najnovije pojačanje Portugalac Ugo Almeida još nije stekao pravo nastupa. Osijek je zaprijetio već u trećoj minuti. Slobodni udarac izvodi Dmitro Lopa, ali Stipica je oprezan. U 12. Hajduk stvara svoju najbolju priliku prvoga dijela. Nakon ubacivanja s desne strane, lopta stiže do Ante Ercega, ali Osjećane spašava Marko Malenica. Osijek odgovara u 23. Izvrsno proigravanje Mioća i Muzafer Jupi izlazi ispred Stipice, ali Hajdukov vratar je dalje nesavladiv. Iz kornera koju slijedio, nove dvije velike prilike za Osijek. Najprije Mateo Barać pogađa vratnicu, a nakon toga pokušaj Jupija sa crte čisti Juranović. Dvije minute kasnije, Fran Tudor je ostao sam sa loptom na rubu kaznenog prostora, no njegov pokušaj blokira Barać. I u 29. minuti posljednji opasniji pokušaj u prvom poluvremenu. Tudor je imao druga rješenja, no odlučio se pokušati sam. Na poluvremenu Osijek Hajduk 0-0. I nastavak je otvoren u visokom ritmu. U 48. dobra prilika Muzafera Jupija. Minutu kasnije odgovara Hajduk preko Ante Ercega, no Malenica brani. Iz kornera koji je uslijedio, Splićani su poveli. Ubacio je Savas, a Zoran Nižić nadvisio svoje čuvare i pogodio za 0-1. Treći pogodak Hajdukovog kapetana u prvenstvu ove sezone. No Osječani nisu dugo tugovali. Izjednačenje stiže u prvom sljedećem napadu. Boban za Jupija, koji proigrava Harisa Haradinovića. I debi kakav je Haradinović mogao samo poželjeti. 1-1. U 53. iz prekida pokušava Petar Bočkaj. U 60. Hajdukov trener Joan Carillo zbog prigovora sucu Mlakaru morao je preseliti na tribine. Šest minuta kasnije ponovno je Bočkaj u prilici za Osijek. Ali Stipica imao sjajnu večer u gradskom vrtu. U 84. još jednom Stipica mora reagirati, ovoga puta nakon pokušaja Mirka Marića koji je ušao 13 minuta ranije. U 90. duga lopta za Antu Ercega koji radi prekršaj na Osijekovom vrataru.
I kada su već svi vidjeli podjelu bodova, u 93. Osijek kreće u posljednji napad. Povukao je Boban i proigrao Lukića. Lopta stiže do Erosa Grezde, koji zabija svoj prvi pogodak u prvenstvu ove sezone. Konačan rezultat, Osijek Hajduk 2-1. We lost. Well, I think it's one action. We are like a children's, but we lost one player, Ersek, with ten players, and we want to score goal and put in the attack and don't control these actions. I think today we lost this one point. Okay, I think if it's important to learn these things and for the next game. Pa mislim da utakmica bila odlična, ne bih rekao da smo imali sreće, ne mogu se složiti s vašom konstatacijom, mislim da smo cijelu utakmicu stiskali, posebice drugo poluvrijeme imali smo bezbroj šansi, naravno da u tom trenutku prolaziti kroz glavu, da ne budemo kažnjeni, ali evo, hvala Bogu, danas smo zabili gol u 90. i pobjedili. Velika pobjeda, puno nam to znači za daljnji tijek prvenstva, puno nam to znači poslije Vinkovaca gdje smo bili zaista u lošem izdanju, tako da evo, veliki su izazovi ispred nas, moramo jednostavno naučiti se ponavljati ovakve partije.